Iako se početak godine činio idealnim za visoke prinose u poljoprivredi, sve se brzo okrenulo u drugom smjeru. U travnju je voćnjake pokosio mraz. Kroz svibanj i lipanj su nas pratile dobre prilike sa dovoljno vode i da, ove godine zbilja se ne možemo potužiti jedno na sušu, ali u srpnju visoke temperature u kombinaciji s velikim količinama vlage u tlu, na tlu i oko tla su dovele do katastrofalnih posljedica za par naših županija i susjedne Republike Slovenije, što je isto se provuklo i u kolovoz sa onom čuvenom poplavom gdje u srpnju bilo problem sa Posavinom, međutim Podravina je dobila svoje u kolovozu. Došla je jesenska žetva gdje, ajde tamo gdje nisu bile elementarne nepogode koje su pogodile ove naše istočne krajeve, rezultati su, ja bih rekao, vrlo, vrlo šareni, odnosno imamo velika odstupanja. Da idemo od kultura do kultura, znači suncokreta imamo od 2,5 tone do 3,5, čak i 4 tone. Soje imamo od 2 tone skoro do 4 tone. Kukuruza imamo od 8 do 11 tona. Znači jako velike razlike imamo u samim prinosima. Mislim da je struka ta koja će reći šta se tu sve točno dogodilo. Da se vratimo na one druge stvari, to je sama cijena. Cijene u ovim jesenskim kulturama su u odnosu, ako uzmemo usporedbu, prošlu godinu koja je, svi ćemo se složiti, bila je jedna od ekstremno visoko cjenovnih godina, ali ako uzimamo nju za neko mjerilo, cijene su danas i do 250 eura niže nego što su bile u žetvi, znači 2022. godine. Unatoč svemu, zadržali smo samodostatnost pšenice s urodom od 820 tisuća tona, što je ipak manje od 1 milijun tona uroda prošle godine. Ukupan prinos što se tiče žitarica je na razini 3,1 milijun tona. U tom dijelu prednjači kukuruz, dakle on je blizu 2 milijuna tona, a ostale žitarice su ovaj ostatak, osim pšenice koja je na razini 820 tisuća tona. Što se tiče uljarica, ovdje također bilježimo jedan stabilan prinos od preko 420 tisuća tona sa izvoznim karakterom kao i u većini žitarica. Soja nije bila na razini prethodne 2022. Ali je sa prinosom, dakle, jamčila ukupan obujam proizvodnje koji je bio na razini prošlogodišnjeg. Dakle, imamo i dalje izuzetno povoljan, pozitivan trend izvoza soje, koja je najvažnija uljarica po pitanju izvoznog karaktera. Znamo da je ona i non-GMO, što nam na neki način stavlja u poziciju da smo na evropskom tržištu vrlo zapaženi izvoznik u ovom dijelu. Što se tiče same opskrbljenosti, dakle, našeg tržišta, ono je po pitanju žitarica na razini preko 160% samodostatnosti, uljarica čak i preko 200%, dakle zadovoljavamo potrebe naše mlinarske, pekarske, odnosno industrije za proizvodnju ulja. U tom dijelu bilježimo i određeno smanjenje cijena u dijelu uljarica i masti na našem tržištu, što onda svjedoči da smo u tom dijelu i samodostatni, a to rezultira i na neki način i cijenama na tržištu ovih namirnica u konačnici. Kad smo već kod cijena, dakle 2022. je bila rekordna što se tiče cijena žitarica. Naravno da nismo mogli očekivati taj trend i ove godine. Ove godine, dakle, je izuzetno niža cijena što se tiče žitarica. Vlada će osigurati i 10 milijuna eura kako bi se poljoprivrednicima nadomjestio manjak zbog niže otkupne cijene i više cijene troškova proizvodnje. A isto tako i u dijelu nepogoda koje su pogodile naše poljoprivrednike. Ove godine nije bilo suše, ali sve druge nepogode su bile prisutne. Dakle, Vlada Republike Hrvatske i Ministarstvo poljoprivrede izdvojili su ukupno 25 milijuna eura, od kojih će većinski dio sredstava biti isplaćen do kraja ove godine, a preostali u siječnju ove godine. Također, u našoj komunikaciji sa komorskim sustavom, prije svega Hrvatskom gospodarskom komorom, ali i Hrvatskom poljoprivrednom i obrtničkom komorom, realizirali smo novu kreditnu liniju za obrtna sredstva. Evo, do
prošlog tjedna je ukupno 12 milijuna eura za samo obrtna sredstva putem HBOR-a zaprimljeno zahtjeva, što jamči da u ovom dijelu i na neki način jesenska sjetva bude realizirana putem ovih sredstava, pošto dakle i financijski učinak na samu sjetvu mora biti siguran. Mi smo osigurali ovu kreditnu liniju sa HBOR-om, a nastavljamo od iduće godine i sa našim strateškim planom zajedničke poljoprivredne politike, sa HAMAG-ovim obrtnim sredstvima, sa povoljnim dakle, kamatama, nastavljamo usmjeravati prema našim poljoprivrednicima. Nastavit ćemo ovu liniju i sa HBOR-om, dakle, korištenjem nacionalnih sredstava, ovo su do sada bila sve evropska sredstva, odnosno određeni povrat sredstava koji je prispio u dakle, blagajnu na državnoj, odnosno razini HBOR-a, koje onda dalje plasiramo kao kvalitetan proizvod prema našim poljoprivrednicima. Što se tiče ruralnog razvoja, strateški plan zajedničke poljoprivredne politike, dakle, je u punoj provedbi. Ovih dana će biti objavljen pravilnik za investicije u primarnu poljoprivrednu proizvodnju, znači intervenciju koja obilježava najveći interes poljoprivrednika, dakle 30 milijuna eura će biti izdvojen za prvi natječaj, a nakon toga, dakle, i početkom iduće godine ćemo objaviti još jedan natječaj sa istim iznosom sredstava, kako bi najveći dio poljoprivrednika se mogao prijaviti za mjeru investiciju u primarnu poljoprivrednu proizvodnju kao nastavak mjere 4.1 u okviru programa ruralnog razvoja. U jesensku sjetvu poljoprivrednici ulaze sa čak 2 Celzijeva stupnja toplijom klimom, čak i ako se uzme prosjek zadnjih 10 godina. Idealno je stanje vlage u tlu, idealni su vremenski uvjeti, temperature se još uvijek ne očekuju da će pasti u dogledno doba ispod 10 stupnja Celzijusa. Dakle, oni koji su možda malo uranili sa sjetvom već imaju lijepi zeleni tepih o kom trebaju voditi računa, jer to će biti sigurno izloženo malo većim zarazama, pogotovo pšenica i još više ozim i ječam. A što se tiče svih drugih operacija koje se još mogu stići, to je još uvijek čekanje na skidanje postene žetve, dakle oni koji su uspjeli uspostaviti još jedan usjev nakon prilično povoljne žetve ozimina koje smo imali u srpnju. Imali su itekako dobru plodnu godinu za uspostavljanje još dodatnih žetvi, dakle i suncokreta i soje, pa čak i kukuruza u nekim slučajevima. Oni koji su išli na zelenu gnojidbu imat će isto prilike još par tjedana pričekati da na tlu bude dovoljno velike količine organske tvari za bez problema unos u tlo i nadamo se toplom Božiću, vjerujem da ni ovaj neće biti bijeli. Moram upozoriti isto još na stanje u okolišu, dakle zbog ovih povišenih temperatura i blagodati koje smo čuli ove godine, velika je opasnost sa poljskim glodavcima, praktički rupa na rupi na nekim i bočnjacima i kraj svih kanala, dakle treba voditi računa o tome da ćemo imati vjerojatno veliki napad tijekom blage zime. Prošle godine suncokret se našao na 61 tisuću hektara poljoprivrednog zemljišta s rekordnim prinosima, no ove se godine to neće ponoviti. S obzirom ako opet uzimamo prošlu godinu koja je bila ekstremno visoka, mi ćemo, ja mislim, doći u neki prosjek petogodišnji ili desetogodišnji što se tiče sjetve. Sjemena ima, obilježavaju ovu godinu sa niskim ulaganjem, odnosno sa primjenom gnojiva. Kako će se to odraziti, ja ne bih apsolutno ništa govorio, to će žetva iduće godine dogoditi. Iako kad bi gledali samu cijenu gnojiva koja je danas na tržištu aktualna i ona koja je bila prošle godine, cijene gnojiva su i do 35% jeftinije nego što su bile prošle godine. Nastavlja se i pad površina pod uljanom repicom. U tri godine se palo s 42 tisuće tona na 13 tisuća tona uroda. Nije nikakva tajna da i veliki i mali su ušli u tu proizvodnju sa minusom ako uzmemo samo ovu godinu, ako ne uzimamo neki prosjek višegodišnji. I to nas malo plaši, ne za velike proizvođače, mi ćemo sigurno i uložili smo i pripremili sjetvu kako treba, a da li će drugi proizvođači štediti na tome, to će se ipak pokazati tek u 7. mjesecu iduće godine. Što se tiče pšenice, što se tiče ove žetve smo zadovoljni, dakle samo nismo zadovoljni sa cijenama,
jer zapravo ove godine se poklotilo nekoliko loših faktora kao je primarna proizvodnja. U pitanju bila je najskuplja proizvodnja, a zapravo cijene su pale prije cijena COVID-a. Dakle, tako da je ono izuzetno teška godina za primarne poljoprivredne proizvođače u ovom trenutku što se toga tiče. I ono što je već i gospodin Majdak rekao, dosta je roba na tržištu ovdje u Hrvatskoj, vrlo malo je fizičko kretanje, to čak kolega Relja može bolje znati od mene, jer Žito je sigurno najveći trader i najviše toga radi i trguje. Dakle, ima sigurno još kukuruza iz prošle godine, nadamo se da je pšenica iz prošle godine prodana, da je samo tih 800 ili nešto manje tona, očekujemo oko 270 tisuća tona soje ove godine, bi trebalo biti ako je 90 tisuća hektara posijano i prosjek oko 3, oko 2 milijuna kukuruza, o čemu je govorio već gospodin Majdak. Znači, našla se u ovom trenutku između 3,5 do 4 milijuna tona robe i u ovom trenutku u Hrvatskoj. A još uvijek znamo da je veliki pritisak roba iz Ukrajine koje dolaze u Italiju, jer naš glavni zapravo kupac ili glavno tržište je bila Italija. Pa možemo pitati proizvođače koji ili distributere koliko je robe ove godine otišlo. Tako da nije jednostavna ova godina, složilo se nekoliko stvari koje nisu dobre. I kad je u pitanju uljena repica, mi smo prošle godine pali povijesno na najniži broj hektara, dakle u tri godine sa 42 tisuće tona je palo na nekih 13 tisuća i gotovo sam uvjeren da ni ove godine neće biti značajno više, zato što nema interesa u ovom trenutku na našem tržištu. Dosta je teška za proizvodnju, izazovna je sa bolestima i s druge strane zbog suša. Dakle, jednostavno se odustalo na istoku, koliko ja znam, od proizvodnje velikim dijelom uljene repice. U Hrvatskoj ove godine pod sjemenskim usjevima bilo 22.600 hektara poljoprivrednog zemljišta, što je najbolji rezultat u zadnjih 10 godina. Ako bi gledali certificirane količine sjemena koje su stavljene na tržište, u ovom trenutku Republika Hrvatska ima 35 tisuća tona sjemena i imamo 12 tisuća tona koje je u postupku certifikacije, što znači da imamo negdje 47 tisuća tona sjemena. Prošle godine u ovom trenutku imali smo nešto malo više, odnosno imamo sada manje za 3 tisuće tona sjemena. Ostvarili se očekivanja od jesenske sjetve, Hrvatska bi dalje, unatoč svemu, trebala biti samodostatna u ratarskim kulturama, a u pojedinim kulturama na razini od 150% samodostatnosti, orijentirana i na izvoz.